Vrijeme dok Evropa gori, Aziju pogađaju poplave. Japan, sredina srpnja 2022. godine. Više od 480 tisuća ljudi dobilo je naredbu o evakuaciji zbog rekordnih padalina. Obilne kiše dovele su do poplava u mnogim prefekturama zemlje. Neka područja u prefekturi Miyagi primila su više od mjesečne količine kiše u samo 24 sata. Ulice, automobili i kuće su poplavljeni. Ljudi su evakuirani čamcima. Toliko snažno pada kiša da prozori podrhtavaju. Bilo je zastrašujuće. Koliko god brzo se brisači na automobilu kretali, nismo mogli ništa vidjeti. Voda je ušla u kuću. Došla je i do tatamija. Kina, 16. i 17. srpnja. Pokrajine Sichuan i Gansu također su doživjele obilne kiše koje su dovele do poplava. Nažalost, bilo je stradalih kao posljedica istoga. Tisuće ljudi bile su prisiljene napustiti svoje domove. Na nekim područjima dalekovodi su ozbiljno oštećeni i promet je prekinut. U okrugu Longnan, provinciji Gansu, gotovo dvostruko više od srpanjskog prosjeka padalina palo je u 36 sati. Klimatske promjene izazivaju veliku zabrinutost. One dovode do brzog rasta i dinamike kataklizmi. Danas postoji veliki rizik podcjenjivanja svih čimbenika i razmjera utjecaja kozmičkih i geoloških procesa na globalne klimatske promjene na Zemlji. Detaljne informacije o tome objavljene su na forumu Globalna kriza, Mi smo ljudi, želimo živjeti.